U sklopu A1 tečaja koje je dostupno u okviru članstva na YouTube kanalu došli smo do trenutno 14. lekcije. Ovako to izgleda, imate playlistu koja glasi A1 tečaj redoslijedom od početka, dakle imate lekcije sve redom polako idu po redoslijedu koje preporučuje knjiga. Tako imamo abeceda, pa imamo uvod, također onda imamo lekcija 2, lekcija 3, lekcija 4, 5, 6, 7 i tako dalje i tako dalje. Dakle, postepeno, polako i redoslijedom učite osnove slovenskog jezika, tako da ništa ne možete propustiti što je bitno u stvari. I po završetku ovog A1 tečaja koji je polako zamišljeno jednostavno da ide lagano ritam, da nikome nije naporno za učiti i za pratiti. Uglavnom po završetku ovog A1 tečaja koji, kao što sam rekla, je dostupno u okviru A1 tečaja, odnosno u članstvu na YouTube kanalu, ćete biti sposobni da se snađete u svakodnevnim situacijama i u stvari imat ćete sve ono znanje koje je predviđeno da imate nakon A1. Također, ukoliko želite odmah sad sve lekcije, to je također dostupno kao tečaj za samostalno učenje, gdje naravno imate moju stalnu podršku, ali sam tempo, ritam vi određujete kojim ćete učiti, zato što imate sve lekcije odmah, sve materijale, vježbe, zadaće i tako dalje i učite tempom kojim vi želite i kada želite, gdje želite i tako dalje.